Hvala lijepa Marko, dobro večer. Evo, pozdravljam vas na ovoj konferenciji za medije koja se odnosi na određene odluke koje sam donio i na odluke koje ćemo predložiti Hrvatskom saboru. Nastavno na sastanak predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice koji je bio u ponedjeljak na večer, gdje sam dobio potporu svih članova tog tijela kao i naših kolega u saborskim klubovima u Hrvatskom saboru i Europskom parlamentu da predložim određene kadrovske promjene koje smatram primjerenim i potrebnim za ovaj preostali dio rada mandata naše vlade, a sve otprilike još godinu i pol dana. Nakon obavljenih konzultacija i razgovora koje sam vodio protekla dva dana, a ujedno i nakon današnjeg sastanka parlamentarne većine gdje sam zatražio potporu naših partnera također za provođenje određenih izmjena koje smatram primjerenim i gdje sam i od njih dobio punu potporu za poteze koje želim napraviti, bez da smo ulazili u detalje o kojim potezima je riječ. I nakon što sam razgovarao sa dvoje dosadašnjih ministara, to je Ivan Paladina koji je bio zadužen za graditeljstvo, prostorno planiranje, državnu imovinu i ministricom Tramišak koja je bila zadužena za regionalni razvoj za fondove Europske unije, odlučio sam ih razriješiti, što se danas i dogodilo sa današnjim danom, i predložiti njihove zamjene, to jest nove članice i članove vlade, za novog potpredsjednika vlade i ministra graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine predložit ću Hrvatskom saboru Branka Bačića, potpredsjednika HDZ-a i predsjednika kluba Hrvatske demokratske zajednice u Hrvatskom saboru, čovjeka koji je obnašao dužnost upravo ministra graditeljstva u vladi u razdoblju 2010-11. Ja sam tada bio državni tajnik za europske integracije, tako da smo i tada intenzivno surađivali. On je jedan od mojih najbližih suradnika i čovjek sa najvećim iskustvom upravo za ovaj ključni prioritetni dosje u ovoj godini, a to je 2023. godina, kada smo kazali da nam obnova od potresa mora biti glavni prioritet i zato smo on i ja razgovarali i dogovorili se da on preuzme ovu važnu i odgovornu dužnost. Ministricu Tramišak će zamijeniti Šime Erlić, dosadašnji državni tajnik u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije, član predsjedništva HDZ-a i predsjednik gradske organizacije grada Zagreb. Mi smo obavili temeljite razgovore jučer, naravno da sam ih obavijestio i danas nakon užeg kabineta razgovarao sam i sa jednim i sa drugim. Mislim da sam više nego jasno obrazložio razloge zašto ove promjene i zašto ovo treba. Jesu li loše radili svoj posao? Oni su dali svoj doprinos, na čemu im ja zahvaljujem. Mislim da su se trudili koliko su mogli. Ovo nije prva promjena u timu kojeg imamo i u ovoj vladi, a i onoj prošloj. Prema tome, u trenutku kada procjenjujemo da su potrebna osvježenja, ljudi koji će doći na te odgovorne dužnosti nastavit će na tragu onoga što su njihovi prethodnici učinili, ja im na tome zahvaljujem. Tako je, kogod je bio u vladi dao određeni doprinos i njih dvoje su dali doprinos radu vlade. Naravno da da. Dakle, kaže vam, Branko Bačić je jedan od mojih najbližih, ja bih rekao, politici, prijatelja i suradnika i itekako dobro poznam taj posao. I kao potpredsjednik stranke i kao šef kluba, normalno da ako on ulazi u vladu ide na mjesto potpredsjednika vlade, dakle to je sasvim logično, u konačnici konzistentno, je Tomo Medved koji je zamjenik predsjednika HDZ-a, je potpredsjednik vlade, Oleg Butković koji je potpredsjednik HDZ-a, je potpredsjednik vlade, pa će onda to sigurno biti Branko Bačić. I on će, uvjeren sam, a već razgovaramo o institucionalnim promjenama te cijele arhitekture, institucija koje se bave obnovom, napraviti važne iskorake, mi ćemo to formalizirati, predložiti Sabor i ubrzati sve procese. Hoće li biti kadrovskih promjena u tom cijelom sustavu? Hoću. U središnjem državnom uredu? Hoće. Zahvalit ćemo se gospodinu Hanžeku, ja sam i s njim razgovarao o tome i obavijestio ga, tako da će biti dosta promjena. Što se tiče ovog gubitka povjerenja u ministricu Tramišak, kada je došlo konkretno do tog gubitka povjerenja? Da li nakon one priče o prijetnjama ili prije toga ili poslije toga? Pa to nije tema je da smo
poduzeli korake i predložit ćemo novog ministra.